proizvodnju pokrenuo 2017. godine. Trenutno raspolažemo sa 58 plastenika površine 400 metara kvadratnih, kao i proizvodnjom na otvorenom prostoru. Što se tiče sadnje, imamo dakle proljetnu sjetvu i jesenju sjetvu. Od jesenje sjetve zastupljena je najviše salata puterica, koja je u našim objektima zastupljena od novembra mjeseca pa sve do maja. Pored salate, tu je mladi luk, rukola, blitva i špinat. Ono što je bitno istaći je da se kao hrana dodaje biođubrivo, odnosno nus proizvod sa naših farma za uzgoj pilića. Ove godine smo zasadili i površinu od 25.000 metara kvadratnih pod kupusom, gdje prve prinose očekujemo početkom jeseni.